Budući se virus influence stalno mijenja da kraja nema, možemo povući pouku iz prošlosti. I pred 1000 godina, i pred 300 godina, i 1918. kada je čuvena španjolska gripa desetkovala, svijet se mislio da je neki kraj. Virusi gripe u današnjem smislu riječi su upoznati tek iza toga. Tek od 1933. godine čovječanstvo zna za virus influence. Oni se stalno mijenjaju. Mogući broj kombinacija virusa influence je više od 150 novih bolesti i praktički kraja virusima nema. Uz to treba znati da druge vrste, kao što su svinje, ptice, konji, imaju svoje karakteristične viruse koji se vremenom mogu miješati sa ljudskim virusima. Prema tome, virus influence su uvijek korak ispred čovečanstva i čovjek sa svojom znanošću, tehnologijom, razvojem medicine, uspješno ili neuspješno kaska za stalnim promjenama virusa.